Oh, hallo Leute, hallo, ich bin Igor und das ist eine Spiele-Videospiele. Die Junge. Dobrodošli natrag, moram prestati snimati. Oh, ja ne mogu vjerovati koliko dugo ja mučim ovu foru sa time da se Da Young čita Di Junge. I da vi to još uvijek da vam je smiješno. Ne mislim, nemam ja pojma je li vam smiješno. Udarite like ako je, na primjer. Uglavnom, ej, ljudi, stali smo ovdje u prošloj epizodi ovog sada već legendarnog serijala. Malo ćemo pojest ovoga, iako nije bilo potrebe. I moramo ući unutra i spasiti našeg prijatelja koji se zove Andre. Ovo je naravno igra iz Njemačke, iz Italije zapravo, odvija se na engleskom. I Andre je ovdje negdje. Halo? Andre! Se čujemo, Andre? Andre! Where bist du? O, čujemo se. Čekaj, odgovorio je lik. O, on je zapravo tu, ej. Našta, ej, našta? Ako je lik ovdje cijelo vrijeme, znači izlaz mu je ovdje, i ako je ovo Andrej, ovaj lik je nesposoban, ej. Znači, na rukama bi se izvukao van, čovječe, ako mi noga ne radi. Okej, Andrej. God, it's so good to see you. Ne otvaraš usta dok pričaš, stari, šta se događa, ej. Kako uspjevaš to? Kako si razvio tu sposobnost? Šta je ovo baj? Oh, to je gas maska! Ja sam našao gas masku, bilo je tako jednostavno. Ja sam stvarno mislio kad sam završio prošlu epizodu da ćemo morat tražiti Andreja. Ja ne mogu vjerovat. Okej, okay. Šta imaš da reći, stari? Kako ti je noga, ej? How's your leg? It hurts. Can't walk. I sprained my ankle. Ne znaš ni pričat normalno, čini se. Šta? Koji džanki? A, valjda mislim na one ljude koje ja zovem zombijima. Nemam pojma. Kako si ovdje završio, stari? Šta se dogodilo? It's a long story. Any news from the others? Rashid? Rose? Da, ovaj, svi su ti mrtvi, stari. Svi su mrtvi. Hoće mu to sad reći ili će mu reći kao da ne znam, da ga ne ubediram. Idem mu reći da su svi mrtvi. I think they're all dead. I know about Dave. I heard it over the radio. Dave je onaj koji je zavezan tamo i kojeg sam ja trebao ili ubiti ili ne ubiti, na kraju ga nisam ubio, iako postoji verzija kad sam ga ubio, ali onda sam loadao prije nego sam ga ubio. Uglavnom, sve vam je jasno, ne znam zašto to pričam. Did they really believe I would do such a thing? Do you think it's true what they said about him? Idem pitan njega šta misli, je li Dave okej lik ili nije baš? Do you think it's true what they say about him? It wouldn't surprise me. Ozbiljno, što ti misliš da je Dave takav? Da, okej. Did they really believe I would do such a thing? Yeah, these people are totally messed up. A mislim i ti si malo čudan, pričaš bez otvaranja ustiju i to sve, cijelo vrijeme radiš jedno te isti pokret sa tom desnom rukom. Okej, uglavnom, did they ask you to do the same? A, da vidimo. Did they ask you to do the same? No. To je sve što ćeš reći. Ovaj lik stvarno nema dugačke odgovore, što zapravo cijenim. Your radio's working fine, did you get it in the high tower? Your radio's working fine. Did you get it in the high tower? I found it. It was already like this. Listen, Daphne, we have to find a way to get off this island. Any ideas? Hey, malo mi je sumnjiv ovaj Andrej. Je vama sumnjiv? Otkud mu taj radio? Moraš otići skroz do Hightowera, što sam ja naučio na svojoj koži na teži način, da bi nabavio radio. A sad on tvrdi da ga je našao. Našao si ga dok si šepao okolo, ne možeš se kretati, jeli? Nemam pojma, možda ga je našao prije nego se uzlijedio. Nema veze. I did try to get help, but no luck. I'm working on it. Idem prvo ovo reći, šta sam. I did try to get help, but no luck. Try harder! There's gotta be a way out of here. Da, lako tebi reći, tu sjediš sveće nepomično, try harder, viče na mene, pomalo, smiri se, radim na tome, ej. Okay, I'm counting on you. I to naš razgovor, i to, stvarno, napokon sam našao prijatelja i to je sve što čemu smo mi popričali, dođe mi da zamahnem ovako i udarim ga. I čuje se čak, slušaj. Nisam mislio da ću ga moći udariti, ali čuje se čak udarac. Okej, okay, našao sam gas masku, što znači da se mogu vratiti tamo u ono... Joj, uvijek zaboravim kako se to kaže, ej. Ona kuća, onako, gdje su biljke i onda... Plastenik! Plastenik, ja mislim da je... mogu se vratiti tamo sa gas maskom. Gdje mi je ona? U inventoriju, jel? Jep. Mogu ju staviti na facu. Jel ima smisla da ju ikad skinem? Nije da mi ovaj ograničava vid ili nešto tako, vidim savršeno dobro kroz nju. Nisu samo taj dio uračunali uopće. Je li ovaj lift radi možda? Vidi, spušta se. Okej, okay. Oh! Jo, bila greška, mogu se popeti dalje gore, sve u redu. Aha!
A, ovdje sam bio prošli put, nisam se mogao popet gore tuda, ali sad mogu jer sam ga spustio. Ovo mi je zapravo fora. Ovakvu mehaniku u cijeloj igri nismo vidjeli. I ova igra je zapravo puna takvih malih mehaničkih iznenađenja, znaš? Gdje developeri, ono, samo na jednom mjestu implementiraju jednu vrstu mehanika, što obično ne očekuješ od indie igre. Obično misliš, ako nađu jednu mehaniku koja funkcionira dobro, onda će ju reciklirati da produže igru umjetno. Reciklirat će ju nekoliko puta, čisto da igra bude duža, znaš. Ali ne, ovdje stvarno samo jednom nešto vidiš i bude ti fora i ne očekuješ to i dobiješ taj moment iznenađenja, jer takvim stvarima se kroz cijelu igru nisi bavio, sad se baviš time. To je fora. Mislim, ovo je očito jako minoran primjer, ali shvaćate što hoću reći. E sad, ono što mene muči je gdje se nalazi zapravo taj plastenik. Nisam siguran uopće više. Mislim da, jesam li ovdje sve istražio što sam trebao i mogao, to isto nisam siguran, ali ajde snaću se, čekajte da malo provjerim mapu. Znači, imamo ovdje Explore the Farmhouse i to ću sad učiniti primarnim mojim zadatkom. Dobro, i sad bi trebao otići na mapu i vidjeti gdje je to, ajme, meni to je daleko. Znači, tamo negdje, ravno tamo moram puno pješačiti. Okej, valjda će se isplatit. Jer sam stvarno istražio sve što se moglo ovdje istražiti, ovo je ogromno područje. I mislim, probao ja sam dosta vremena tu, ali nekako imam osjećaj da ostavljam neki dio neistraženim. Ali šta ću sad, želim vidjeti šta s tom gas maskom mogu sad napraviti tamo u tom greenhouse-u. Dobit ću samo onu vučedolsku golubicu 100%, ali dobro, šta ćemo sad, ove likove će mi izignorirat, ako mogu. Joj, neću moći još dugo sprintati, neću mi moći pobjeći, ostat ću bez stamine. I za mene su, da. Okej, ajmo, šora. Dođi. Daisies make God angry! Oh, što je rekao? Daisies make God angry? Koji su ovo luđaci, ej? Oh, ubit će me likovi, čovječe, nemam stamine više. Dobro, dobro, ti stari si se zablokirao, malo si dobro. Ozbiljno si dobro stari, ovo nije normalno ponašanje. Šta se događa, koji vrak? Aj, promijenit ćemo oružje na... Ma neću na ništa, daj čovječe, ubit ću ga batonom do kraja i to je to. Lik se zablokirao, vidi ovo je. Pa stari, ej! Kakva glupost je. A dobro, ajte. Za divno čudo, ovo se zapravo nije previše događalo u igri. Takva vrsta zablokiravanja. Ej, na šta? Kad sam već ovdje, mogu bi popratiti ove tračnice do kraja, jer... Neko od vas mi je rekao da bi trebao ići do kraja, da ću tamo upoznat nekog zanimljivog gospodina. Barem mislim da sam dobro taj dio shvatio vaše komentara, kogod je taj komentar ostavio, hvala mu. Idem ja sad to istražit. Šta je ono tamo? Nešto crveno, dobro. Moram naći način da se spustim dolje, sigurno mislim da je ovdje negdje čak put kojim se mogu spustiti. Ali možda sam zabrio. Nisam, vidiš, tu se može, okej. I sada do kraja tamo prati trašnice, pa da vidimo šta će biti. Pokupit ćemo ovo, to mi treba za hilanje, da vidimo šta je tamo crveno, samo neki kontejner, jel da? Ej, ja tamo trebam doć! Ovo je put koji trebam pratit. Nekao je od vas spomenuo da postoji neki kontejner na obali u kojem je nešto zanimljivo. I cijenim to kad mi ne spojlate, nego samo odkažete nešto zanimljivo, odi vidi, znaš. A znate vi dobro šta je unutra, ali nećete mi reći, to je dobro. Tako i nastavite. Koji vrag je sad ovo? Ozbiljno, šta je ovo sad? Šta se događa? Dead end? Aha, mogu se ovuda spustiti. Okej, kužim. Zašto su ova vrata ovakva i šta se... Jesu to vrata uopće? Nemam pojma. Okej, ajmo samo polako. Ne se razbit. Nisam pun health-a. Mogu bi napraviti malo healinga nekakvog. Da ne padnem, ali čini se da neće trebati. Da ne padnem i umrem, hoću reći, jel? I mogao sam i save-at nakon što sam Andreja tamo spasio, pod navodnicima, da me sad možete vidjeti. Pustio sam ruke sa tipkovnice i miša i držim zračne navodnike dok govorim spasio. Jer prvo, njega nije trebalo spasit, lik je sasvim okej, tamo sjedi, nikoga ne dira, sve u redu. Druga stvar, lik najvjerojatnije laže nešto. I treća stvar, ja ga uopće nisam spasio. Wow, šta je ovo? A, joj, luda ptica, jel je? Di su? Okej, nema ni jedne, sve u redu. Mislim da će doći neke lude ptice. Okej, čega ima ovdje? Tenisice, ali mi je full inventory. Je to sve? Samo tenisice. Okej, tenisice nisam nove imao dosta dugo. Ajmo pojesti ovaj canned food. Oslobodit ćemo tako prostor za tenisice. I dobio sam running shoes. Hoću sad biti puno brži. Aha, samo smanjuje stamina loss dok trčim. A šta su ove moje prijašnje radile? Recovers? Ne, to je canned food, čekaj malo. Reduce stamina loss running. Znači ista stvar.
Greatly reduce stamina loss, okej, ove su puno bolje za trčanje. Pa dobro, ajde da vidimo ima li čega još ovdje na stijeni. Okej, nope, ako skočim ovdje, by the way, mrtav sam, u ovoj igri ne možeš pobjeći sa otoka tako da plivaš, jer je otok predaleko od turske obale. I ovdje imamo zanimljiv bug. Okej, okej, preljevaju se 3D modeli. Klipaju, što se kaže, ja volim reći preljevaju, ne znam zašto. Uglavnom, idem vam skratiti ovaj dio, idemo do tog greenhouse-a vidjeti šta s tom gas maskom možemo napraviti. Ma čekaj malo. Ma čekaj malo je. Jesi ja ne mogu vratiti sad? Ja nisam o tome uopće razmišljao. Ja mislim sad ću ja vama skratiti, idem ja sad putovat lagano. Ja se ne mogu vratiti ovdje gore, ej. Ma daj, ajde, čekaj, šta se, kuda da se... Ako se ja mogu nekako vratiti, onda znači da sam se mogao tim putem ispustiti, valjda, a? Ovo je čisto nešto za pokupit. Jel ovo neki put da morat ću ovuda ići, čini se? Zašto se onda tu da nisam spustio? Aj dobro, ej, ipak vam neću skraćivat jer ovo dijelo je zanimljivo sad. Možda nešto zanimljivo bude na putu. Možda neka zmija me napadne. Znam da volite gledat mene kako plačem dok me zmije napadaju. Čuje se nešto ovdje. A ne čuje se ništa, ne, ne, sve u redu. Ne, čini se da će ovo samo biti dosadan put za vratit se gore. Tako da, skratit ću vam, možda, vajda. E, da, ovo je samo dosadan put za vratit se gore. I to dobro skriven. Znači, samo je u tome fora. Sakrili su ga smradovi da ga nikad ne skužim. Ko bi se sjetio ovuda iza grma provjeri da se dole možeš ići spustiti. Svaka čast, developeri, prevarili ste me. Idemo sad u taj greenhouse, u taj plastenik. Sam se dobro sjetio, bravo ja. Znam što sad govorite, znam što si sad mislite. Mislite si, Igore, zašto nisi pobogu koristio fast travel opciju kada bi s njome mogao puno brže doći do tog greenhouse-a, a sad te tu nekakva divlja svinja napada kad ideš pješke i tako dalje. E pa, imam dobar odgovor za vas, okej? A odgovor je taj da sam zaboravio na fast travel opciju i sad idem u totalno krivom smjeru, trebao sam ići tamo. Ne znam ni di idem i zaboravio sam na fast travel. I ovdje je onako ne mogu ići, tu je stijena, okej, moram ići oko ovog lika. Uglavnom, sad je kasno, sad idem pješke. O, tu postoji ruta. Uuu, zmija! Zmija je na podu, napašće me! Di ja idem, ej? Okej. Okej, šta je ovo, di ovo vodi, ej? Sam ja ovuda... Okej, ovo je čudno, ej. Skužio sam da je ovo možda neka ruta. Okej, našao sam neku rutu. Idem skoči tamo. Ijo, šta ja radim, moram sejvat, ej. Idem sejvat, samo ću sejvat na brzinu, samo malo. Okej, sejvano, ajmo sada dole. Ne znam di ovo vodi, malo mi djeluje poznato, ali... Vjerojatno nisam išao ovuda. Ne sjećam se da sam se toliko pentrao. Ovo ćemo pojest, iako nema potrebe, ali... Zašto ne? Iii, vidi ovo, ko neka špilja. A, ovuda definitivno nisam išao. Ej, ovdje se može sejvat. A, ovdje sam bio, da! Ovo je canebreak, čovječe. Samo ovuda nisam nikad mogao ići gore, da, ovdje je ova žena mrtva. Canebreak, i znate šta? Tu je fast travel lokacija negdje. Wow, tu je zmija isto, čovječe me prepala budala. A samo se polako kretala prema meni. Možda je ubila ovu nedužnu gospođu ovdje. Okej, prvo ću izignorirat zmiju. Lagano ovako proći. I znam da je fast travel tu negdje, di je? Daj, di je ono fast travel ovdje, ajmo vidjeti mapu. Aha, tu, da, ravno ispred mene, okej, sve u redu. Ovdje nema više zmija, jel da? Nemojte me sad napadat, molim vas. Jer sad samo da znam gdje se želim fast travelat. Tamo negdje blizu te farme. A Hollow Fields ja mislim da je prava opcija. To je blizu te farme. A, sad ćemo vidjeti uglavnom. Okej, Hollow Fields, tu smo i... I nemam pojma gdje smo realno. Šta se to čuje? Aha, voda. Okej, zvuči slično. Ej, to je to, da, definitivno, vidite. Farmhouse, Hollow Fields. Došao sam točno gdje trebam doći, ne mogu vjerovat. Ovo nije moglo biti savršenije. Okej, gas maska je na glavi, je. Ja idem ući unutra, ajde. I vidite, živ sam i zdrav sam, prošli put skoro umro kad sam probao. Samo trebam doći do kraja sad, ja mislim. I sve ovo radim. Šta se to čuje? Okej, to su samo lude životinje tamo. I sve ovo radim zbog vučedolske golubice. Evo ga, ancient idol picked up. I svijet je sad malo bolje mjesto, jer sam ja to napravio. Da bar znam šta da radim sa tim ancient idolima. Sjećam se jednog od komentara kad sam prvi ancient idol pokupio prije ko zna koliko epizoda.
Neko od vas je napisao kao, ej, nekom starcu ih trebaš predati, ili tako nešto, ali ja ne znam gdje je taj starac, ja ne znam o čemu vi pričate, ja ne znam ništa od toga. Tako da pomozite, molim vas, ispod u komentarima. Ja ne znam više ni šta da radim u ovoj igri sad trenutno, ali ajmo provjeriti ovu listu zadataka. A čekaj malo, ej, pa tu ovaj Explore the Farmhouse još nije gotovo. Pretražio sam kuću i greenhouse ili ti ga taj plastenik, a sada barn, štaglj, bi ja trebao istražiti također, pa šta... Šta nisam to već obavio i gdje je taj štaglj, kako uđem unutra? Wow, lebdeći štab, nevjerojatno, pokupit ću ga, zašto ne? Zašto sam ga sad pokupio, samo mi smeta u inventoriju. Čekaj, jel... Šta je barn? Je to ovo? Mislim, tu su ove sve životinje rezurektirane nakon što sam ih ja brutalno ubio. Ali mislim, ovo nije barn, ovo je samo, znaš, dio s kozama. Ovo tu možda je barn, ali ovdje nema šta istražiti, ovo je kompletno otvoreno. Ne kužim. Jel negdje ovdje možda jedan od tih ancient idola ili nešto tako? Šta sam ja ovdje fulao? Jo, ej. Tu je negdje bio dokument, ej. I sad sam taj task završio, jeli? Da. O tome se radilo, ovo je bio taj barn, morao sam naći neki dokument, ajde da vidim šta piše. Ma daj, ajde, to je ovaj dokument, warning i to, čisto da poguram ovo tu, mislim, nevjerojatno. Znači, radio sam nešto što sam već zapravo napravio, samo igra to nije da zapamtila, nemam pojma. Šta ćemo dalje? Jedan od zadataka je da craftam torch, što sam sad napravio i savala mi igra. I sad evo, craft a torch sam obavio, mada uopće to nisam trebao napraviti jer imam već torch, ali ono, rješavamo zadatke pa idemo dalje. A sad sam se sjetio, trebam ići u toranj, u radio toranj, oj, tamo imam nedovršenog posla, trebam one neke kodove još probat, pričat s ljudima, tako ću saznat kako pobjeći s otoka možda, uglavnom idem tamo. Sad ne znam je li bliže The Military Post ili ovaj Old Mines tom tornju, a iću u Military Post, mislim da je to najbliže, onda ću morat opet proći kroz cijeli taj Military Post, A valjda su ovi koje sam ubio i dalje mrtvi. Aha, ovo je odlično, iznad sam svega toga i mogu ja mislim proći do tornja. Ovo će biti lagano, realno. Di si Zeko, ej bok. Zašto ja moram ovo raditi? Evo nas kod radio tornja, bilo je jednostavno zapravo doći ovdje, nikakav problem, sve u redu. Mogu bi čak jedan sejvić udarit, zašto ne? Okej, ovaj lik je mrtav i dalje, idemo vidjeti šta mogu ovdje, znači, drugo. Aha, Andrej je na ovoj frekvenciji, ovdje je neka misteriozna frekvencija, kliknem. Can anybody read me? Can anybody read me? Čita li me iko, alo? Možda trebam na njemačkom probat. Halo, Leute, ich bin Igo. Nehir? Nehir, kakav Nehir, šta? Nope, Daphne, ja sam Daphne, ko je to? Nope, Daphne here. Nehir! Dobro, stari, rekao sam da je Daphne, koji vrag se dereš, Nehir, okej, trebam... Da, prestani to govoriti, ja nisam Nehir. Stop saying that, I'm not Nehir! Okej, lik je jako zbunjen time što sam se ja javio. Nehir mi zvuči ko neki lik koji je dio ove sekte, tako da možda je taj lik s druge strane radio stanice također iz sekte. Uglavnom, ja sam Daphne, neću reći ovo call the police, jer kakva policija Daphne, idem reći ovo. My name's Daphne, I was kidnapped. Okej, lik se ne javlja. Hello? Hello? Lik se dalje ne javlja, odlično, ovo je bilo korisno. I want to speak with Ibrahim. Okej, ko je sad Ibrahim, stari? Ko je Nehir, ko je Ibrahim, u čemu se radi ovdje? I want to speak with the police, okej, look, I know nothing about this guy, I just need help. Look, I know nothing about this guy, I just need help. Bring us Ibrahim and we'll help you. Kakvog Ibrahima, ej, find Ibrahim, imam novi test kod jedan put. Who the hell is this Ibrahim guy? Gdje bi ga našao? Gdje da odem? They are holding him captive. Okej, moram razočarati ovog lika, Ibrahim je najvjerojatnije mrtav. Okej, to je prvo, sad idemo dalje pričat. Can you please be more specific? Can you please be more specific? Look for the prisons at the military post. Oh. He's probably in a separate cell, away from the others.
Okej, okay, mystery man. Ko je taj Ibrahim, da saznam, ajde kad smo već tu. Is this Ibrahim guy? None of your business. Da, super. Just put him on the radio. Okej, okej, got it. Got it. Može, idem istraživati. Close communication. Je to sve, by the way, jesam mogao još nešto? Ajmo kliknut samo random frequency da vidimo šta će biti. Okej. Nešto lovim, ali... Ništa, da. Okej, to je bilo uzaludno. Šta ga mogu i dalje ugasiti, upalit? Upalio sam svjetlo. Okej, to je nepotrebno. I sad ga ne mogu ugasiti, trošim struju bez veze, to me najviše muči. Ne to što sam zatočen na otoku nekom, nego što ne mogu svjetlo ugasiti i uništavam ekologiju svijeta. Trošim bez veze energiju. Uglavnom, moramo se spustiti dolje, otići do tog military posta sa samostrijelom u ruci, naravno. I poubijati još neke likove da vidimo gdje je taj Ibrahim. Sad samo da skužim, gdje su zatvori u tom military postu? Da, skužit ćemo, idemo dole. The military post, evo nas, ušli smo u zonu. Sad bi trebalo shvatiti gdje su zatvori. Ovi likovi su svi mrtvi koje sam već poubijao. Da vidim ako sam možda neke strijele fulao, znaš, pokupiti od njih, ali vjerojatno nisam. Obično sam dosta pedantan oko tih stvari. Tako je. Vrlo pedantno sam sve pokupio. Prošli put ovo nisam istražio, pa ajde da bacim oko. Nema ničega, a ovo mogu razbit. Da, okej, ajmo to razbit. Onda, treba mi krobar, samo malo. Evo ga, to je to. I mislim da sad mogu puno lakše doći možda do tog military posta. Prvo, tamo imamo lika kojeg treba ubit. Drugo, kako da se spustim ovdje dole? Treće, zapeo sam malo, za teren. Četvrto, je li ovo onaj dog dio? Ja mislim da je to onaj dog dio, tako da tu ne trebam ići. Trebam ići tamo. Da. Ovdje je hrpa ljudi, što znači da ovdje čuvaju stražare. Stražare? Zatvorenike? Zašto sam rekao stražari? Sad samo da skužim kako se spusti dolje. Da je sigurno, da ne umrem. Ovdje ne. Okej, još jedan lik je tamo. Ovo nije dobro, bit će borbe, ali ono, mogu ja to srediti. Ej, ovdje mogu sejvat. Odlično. Ajmo preko ove zgrade se spustiti kako smo i došli prošli put. Jednostavno je, nije tako teško. Aha, ovdje preko krova pa okej. I sada tu. I vidite, skroz sam okej. Uglavnom ovdje sam sve riješio tako da se ne bojim da ovdje imam neke likove da će me ubit. Ali kako se ovdje počinjem približavati, tako situacija postaje sve napetija. Ovo je štap, mislio sam da je zmija, bojim se zmija inače. Par puta su me ujele. I znam da bi mogu staviti one neke štitnike za koljena da me zmije ne mogu, ali... Ono, znaš... Explore the military warehouse, novi task. Znači, ovo je warehouse. Tu je jedan. Ima njih ovdje brdo. Ali gdje bi bili onda zatvorenici? Gdje bi bio prison? Idemo ovdje skočiti, dobre. Živ sam. Skužit će me likovije. Okej. Možda nisam trebao ići ovdje. Ali moram naći taj zatvor ovdje. Da ima ovog lika prvo. On će mene skužit, kako ćeš me skužit, stari? Je to bio headshot? Malo sam bio neprecizan, ali ipak je ulovilo. Ubio sam ga na dobrom mjestu gdje ga niko neće naći. Nikad, I živ sam. I sve u redu. I uzeo sam njegov baton, iako mi to nije trebalo, ali nema veze. Gore je nešto. I to svjetluca, vjerojatno samo health, ali nema veze. Tu je jedan lik. Njega bi trebalo dokrajčit. Trebao bi koristiti sada onaj moj sense. Da ih sve detektiram, a samo jedan mi je u blizini. I ovdje mogu ući, okej, imamo ubiti ovog lika. Bam, dečko, okej, i sad uđem ovdje. Oni će sad dignut uzbunu kad ga vide, mrtvog tamo. Ja stvarno ovdje nemam ništa za pokupit, ne mogu vjerovat šta sam ovdje dolazio, ej. Tu je nešto. Okej, novi dokument. Ovaj lik je skužio nešto, ali sad je i on mrtav. Na šta, koristit ću njihova mrtva tijela kao mama za sve ostale. Još petoricu mogu ubiti ako sam super precizan jer imam samo 5 strijela, pa... Ima čega ovdje, by the way. Nope. I drugih nekih likova ovdje nema. Sve sam ih poubijao, okej. Gore je jedan, ali predaleko je da ga ja precizno roknem od uda, tako da ništa. Idemo ovima jednostavno pokupiti slatke strijele. Slatke. I bacit još neku stvar iz inventorija da pokupim i ostale, jer strijele će mi trebat. Bacit ću ovaj stari torč i bacio sam stari baton. I sad mogu pokupiti još malo strijela. I to je u redu. Ajmo istražiti taj warehouse kad smo već tu, pa ćemo kasnije istražiti gdje je taj Ibrahim. Ako ovo stisne me, bit će cijela uzbuna ili nešto. Ovdje ne mogu ući, ali moram ovo stisnu 100%. Idem sejvat prije nego to napravim.
Okej, sejvanje, obavljeno, klik. Slušaj sad, cijela uzbuna, jel da? A ne, samo se lift diže ili spušta, nisam siguran. Mislim da ćemo ići sada ispod zemlje. Ili će lift doći do zgora, nemam pojma, ali nešto se događa. A, evo ga, dolazi od... Dole ćemo ići, znači idemo underground, što bi se reklo. Ko u Need for Speedu. to nema vezi s Need for Speedu. Okej, mislim da sam tamo bio, jel da? Da, to je ono područje koje sam već istražio, sjećam se zbog kamiona. Ovdje sam sad prošao ove kontejnere više manje, nisam baš detaljno. Ali sve što mi preostaje je ovo, istražiti i spustiti se dolje. Campfires are disabled. Okej. Okej, ajmo vidjet šta se ovdje događa, ovo bi moglo biti zeznuto, e. O, da, ovdje će biti frke. I ovdje ih moram sve porokat, imam 10 strijela. I to bi bio taj warehouse, da, ovdje baš tražim frku, e. Ne. To, okej, brži reload od toga. Ja sam ga pojedio sam vraga, wow, nogom, a? Ko je došao borit se s nogama? U borbu samo strijelima, nije puno pametan. O, čekaj. Parkuraške sposobnosti će me spasite. Ho, pogodili me čovječe strijelom. Okej. Taj reloadaj to je više čovječe. Kakav headshot, okej. Dole, to je to. Sam uspio reloadat tu strijelu? Jesam. Nisam. Okej, još jednog roknut. Daj, fulo sam ga, idemo unutra. Ne mogu vjerati da sam se izvukao ovdje. Kako sam fulo. Oh, stari! Znam da tu najviše boli, ali to nije ono što te ubije. Okej, probat ćemo te sad krobarom roknut. Jel me mogu napast ovuda? Mogu, definitivno. Skoro me probili kroz tu ventilaciju. Evo ga, ovaj je mrtav. Ovo je malo kukavički, znam i razbijam pravila igre, ali nema veze. Efektivno je. Pali. A šta ti radiš tim samostrijelno, smrade? Ne me pogodi! Nećeš, smrade, vidio. Huj! O, vidi kako se makne, ovaj je neki pametan. Sad ćeš ti vidjeti koliko sam ja pametan. BUM! Riješili smo ih, prijatelji, to je to. Baton picked up. Ovo mi će uzeti strijele. Ja mislim da je to, e. Mislim da ih više nema. Saving disabled, kako me igra htjela ubit. Kao, nema savanja, znaš. E, pa evo ti igro. Sve sam riješio. Okej, mislim da je vrijeme da zaustavim ovaj video. Dovoljno smo snimali, dosta je bilo akcije također. Ja sam se sad preznojio, moram se na brzinu otuširati, okej, ovo je bilo prenapeto za mene, tako da udarite like, podržite video, preplatite se na kanal ako još niste, ajmo u ovih ono 10-20 dana što je ostalo do kraja 2019. doći do 500.000 pretplatnika, ajmo to obaviti, znam da možemo, ne možemo, totalno šalim se, ali ajmo probati. Hvala na podršci, vidimo se u sljedećem videu, udarite lajkić, novi videi iz drugih igara, također zanimljivih, ja mislim, barem stižu ovih dana, pa nastavite nas pratiti. Vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!